Poštovani gledatelji, nalazim se u studiju Linija zdravlja, a sa mnom je Helena Fjorović. Helenu Fjorović već od prije poznamo kao vlasnicu centra koji je napravio velike rezultate na brojnim klijenticama i očekujemo da to napravi i ovdje sa klijenticama koje očekuje ovdje. Šta se ovdje sve događa, reći će nam Helena uživo. Helena, dobar ti dan. Dobar dan, Draženka, i dobrodošla. Helena, po čemu se ovaj prostor i studio Linija zdravlja razlikuje od ostalih klasičnih beauty centara? Studio Linija zdravlja nije kao klasični beauty salon, zato što ovdje ne popravljamo lice i tijelo, nego gledamo širu sliku. Gledam i tijelo, i energiju, i stres, i lifestyle, i nije mi bitno da žena zapravo bude bolje samo taj trenutak ili taj dan, nego nekako da bude bolje i da se osjeća bolje svaki dan. Kako izgleda prvi dolazak klijentice? Na prvom dolasku znači samo se prvo popričamo, popunjavamo jedan upitnik o svom lifestylu, eventualno zdravstvenim nekakvim izazovima, kako se osjeća, gdje je stres, gdje nije. U biti jedno upoznavanje i zapravo mi je najveći fokus da se žena osjeća sigurno i dobrodošlo. I onda ja zapravo stvaram program, pošto ovdje imamo širu sliku. Ovo je studio koji spaja i energiju i tijelo, kao što sam rekla, i lice i način života u jedno, i onda slažemo program kako da sve to spojimo u jednu cjelinu, da se ona osjeća, izgleda i bude zdrava i zadovoljna. Što je Life Expert analiza? Life Expert je zapravo jedan aparat koji radi biorezonantnu analizu i mi zapravo tu ne dijagnosticiramo nikakvu bolest, ali zapravo gledamo kako tijelo funkcionira, gdje su mu neka ograničenja i gdje sada najviše ulaže energiju, gdje bi nam trebao biti fokus na koje organe i na koje sustave da mu pomognemo da se previše ne opterećuje. Potpuno je bezbolno, stavljam elektrode na ruke, na noge i na čelo i zapravo kroz 2 minute on analizira 47 sustava. Tako da na kraju dobijemo jedan opsežan nalaz i analizu i sastav tijela i po svim organima, kakva je kralježnica, zatim kakav je stupanj energije, što je dobro od prehrane, što pozitivno, neutralno i negativno djeluje na tijelo, kakav je indeks tjelesne mase, kakvo je stanje vode, tako da jedna opsežna analiza koja nam daje prve uvide na kojim dijelovima treba odmah početi raditi. Ovdje radiš i Access Bars. Kako to izgleda? Access Bars je jedna energetska tehnika koja momentalno opušta i otpušta stres. Znači, kada dođe klijent, samo legne kroz 45 do 60 minuta dodirom 32 točke na glave, laganim i nježnim dodirom, zapravo utječemo na neka životna područja gdje onda elektromagnetsko polje zapravo rasprši tenzije vezano za to neko životno područje i ljudi se nakon toga osjećaju puno svjesnije, laganije, kao da lebde iznad zemlje. I to je super što nije samo tijekom tretmana ili možda taj dan, nego zapravo učinak traje kroz 2 do 3 tjedna gdje se potpuno drugačije osjećamo. Nekako drugačije hodamo i automatski kreiramo neke drugačije ljude, odnose i neku drugačiju realnost. Sve si savršeno spojila, ali naravno bez nekakvih beauty tretmana nije prostor moguć, pa vidim da si ovdje uvela i kozmetiku i beauty tretmane. Naravno, uvela sam i beauty tretmane zato što žena kad radi na sebi, brine o sebi, kad se njeguje, to naravno snažno utječe na njezino samopoštovanje, samopouzdanje i ljepotu. Tako da ovdje sam uvela nekoliko tretmana koje mislim da su onako brzi, a učinkoviti. Imam LED lampu za regeneraciju kože i pomlađivanje, zatim derma roller sa dermapenom sa 5 profesionalnih seruma koji se stavljaju na kožu tako da se osjeti odmah taj glamurozna njega lica, zatim radim energetski facelift i njegujuće tretmane s anti-age kozmetikom, znači serum, krema za okolo očiju i zaštitna krema za lice, anti-age. I sad kad tako klijentica zasjaji, oslobođena stresa, dobije glamurozni izgled lica, moraš ih ugostiti na lijepim večerama. Čula sam da ovdje radiš i večere, druženje. Kako si to zamislila? A to su kao nekakvi eventi, večeri samo za žene, zato što nekako
volim da se družimo, želim da se u studiju Linije zdravlja uvijek nešto događa, da svi govore kao kod Helene uvijek zabavno, uvijek radimo na tom nekom udruživanju, samopouzdanju, na ljepoti, na beauty tretmanima, razmjenjujemo usluge, tako da evo, eventi su dio studio Linija zdravlja svaki mjesec po 2-3 eventa, da se podružimo i da proslavimo sve naše uspjehe. Odlično si to sve zamislila. Za kraj mi samo reci, ali imaš negdje planer? Ja bi se upisala na tretmane, antistres terapiju koja mi je nužno potrebna. I ove večeri su mi zanimljive jako, pa ako imaš još mjesta za te večere, ja bi da me upišeš na barem jedno 2. Naravno da ćete upisati. Imam jedan super link gdje je zapravo link na sve moje kalendare gdje se vidu sve usluge i sam se upišeš kad god tebi odgovara. I naravno tebi će trebati, pa ja mislim da će za početak biti dovoljno 5 tretmana. Mogli bi napraviti sve različite da vidiš što ti najbolje paše. Vidimo se i na 10. festivalu estetike u Opatiji 21.3. kada pripremaš posebna iznenađenja u poklon paketima za posjetitelje. Veselim se i dobrodošla. Hvala ti da nas pratiš svake godine festivalu estetike. Festival estetike je svaki put predivan i dolazim, naravno da ću doći i dalje, pogotovo jer je ove godine u Opatiji koja je predivna, tako da jedva čekam i naravno pripremam i vaučere i odlična i vrijedna iznenađenja za sve posjetitelje.